Dobrodošli na sat hrvatskoga jezika. Ja sam Jelena Uher, učiteljica hrvatskoga jezika u osnovnoj školi Poreč. Danas ćemo se baviti književnošću. Interpretirat ćemo ulomak iz romana Starac i more. Ernest Hemingway, Život je more. Svi su ljudi različiti. To je ono što do sada već svi učenici 8. razreda jako dobro znaju. Ipak postoje ponašanja i pristupi životu karakteristični za svaku pojedinu životnu dob. Djeca se ipak ponašaju različito od odraslih, kao i stariji ljudi od djece i od odraslih. Provodite li vi povremeno trenutke svoga života uz neku stariju osobu? Kako izgleda starija osoba koju poznajete i koja vam je draga? Kako se ona odijeva? Kakvo je njeno lice? Kakvo je njeno držanje? Kako se ta osoba ponaša? Što mislite, koje su osobine zajedničke svim starijim ljudima? Postoji li nešto u njihovu ponašanju što ih svih povezuje? U svakome trenutku ove prezentacije možete kliknuti pauzu, zaustaviti projekciju, a na ova pitanja odgovarate za sada usmeno. Danas ćemo pročitati ulomak iz romana Starac i more. Napisao ga je američki pisac Ernest Hemingway. Roman je napisan 50. godina 20. stoljeća, u to vrijeme otprilike smještena i sama radnja djela. I kaže se da je napisan tvrdo kuhanom prozom, što bi značilo da ima karakteristike poput kratkih, jasnih, jezgrovitih rečenica, zbog čega vrlo lako postigne i popularnost. No to što su rečenice jednostavne ne znači da je i sam sadržaj, značaj i značenje djela jednostavno. Otvoriti vaše čitanke na stranici 130. Smjestite se udobno. Možete pratiti tekst ili slušati zvučni zapis. Ernest Hemingway. Život je more. Ulomak iz romana Starac i more, preveo Zlatko Crnković. Siromašni kubanski ribar Santiago već 84 dana nije ulovio ni jednu ribu. Prvih 40 dana pratio ga je dječak Manolo, ali nakon 40 dana bez ijedne ribe, Manolovi su roditelji rekli dječaku da se ukrca na drugi čamac. Dječaku je bilo žao gledati starca kako se svakoga dana vraća praznih ruku, pa mu je uvijek odlazio pomagati. Kada se dječak vratio, starac je spavao na stolcu, a sunce je bilo zašlo. Dječak uzme stari vojnički gunj s kreveta i prebaci ga preko naslona stolca i starčevih ramena. Bijahu to neobična ramena, svejednako jaka, iako vrlo stara, pa i vrat mu je bio snažan, a bore se na šiji nisu toliko vidjele kad bi starac spavao oborene glave na prsima. Košulja mu je bila toliko puta krpljena da je nalikovala na jedro, a zakrpe su izbljedjele od sunca tako da su bile različitih nijansi. Ipak, starčeva je glava bila vrlo stara, a kad bi sklopio oči, nije bilo na licu ni traga od života. Učas je zaspao i sanjao o Africi iz mladih dana i o dugim zlačanim i bijelim žalima, toliko bijelim da su čovjeka boljele oči od njih, i o visokim predbrežjima i velikom smeđem gorju. Sad je opet svake noći živio uz tu obalu i u snu slušao huku valova i gledao u ređeničke čamce kako se probijaju kroz njih. Dok je spavao, osjećao je vonj katrana i kućine s palube i miris Afrike što ga izjutra donosi vjetar s kopna.
Obično, kad bi osjetio miris vjetra s kopna, ustao bi, odjenuo se i pošao probuditi dječaka. Ali noćas je miris vjetra s kopna dopro vrlo rano do njega i u snu je znao da je još rano, pa je i dalje sanjao bijele vrhunce otočja što se dižu iz mora, a onda je sanjao o razne luke i sidrišta na Kanarskome otočju. Nije više sanjao oluje, ni žene, ni velike događaje, ni grdne ribe, ni borbe, ni nadmetanja u snazi, pa ni svoju ženu. Sad je još samo sanjao neka mjesta i lavove na obali. Igrali su se poput mačića u suton i volio ih je kao što je volio i dječaka. Nikad nije sanjao dječaka. Tek što se probudio, pogledao je u mjesec kroz otvorena vrata, razmotao hlače i obukao ih. Vrata kuće u kojoj je dječak spavao nisu bila zaključena, pa ih je otvorio i, onako bos, nečujno ušao unutra. Dječak je spavao na poljskom krevetu u prvoj sobi i starac ga je lijepo vidio na mjesečini što se gasila. Nježno ga je uhvatio za stopalo i držao tako dok se dječak nije probudio, okrenuo se i pogledao ga. Starac mu klimne glavom, a dječak dohvati hlače sa stolca pokraj kreveta, sjedne na krevet i navuče ih. Starac iziđe iz kuće, a dječak za njim. Bio je pospan, pa ga starac zagrli i reče mu: "Žao mi je." "Keva," odvrati dječak, "što se mora, nije teško." Spustili su se cestom do starčeve kolibe. Niz cestu su u mraku silazili bosi ljudi, noseći na ramenima jarbole svojih čamaca. Kad su došli do starčeve kolibe, dječak je uzeo košaru s namotanim povrazima, harpun i kuku, a starac je ponio na ramenima jarbol omotan jedrom. I drugi su se čamci otiskivali iz obližnjih uvala i starac je čuo vesla kako pljuskaju po vodi, iako ih nije vidio jer je mjesec bio zašao za brda. Kad i kad bi tkogod što rekao u kojem čamcu, ali na većini je vladao muk i čulo se samo pljeskanje vesala. Kad su isplovili iz luke, razišli su se i svaki se zaputio na onu stranu gdje se nadao da će biti ribe. Starac je znao da će se otisnuti daleko na pučinu, pa je ostavio miris kopna za sobom i zaplovio u svježi miris ranog jutra na oceanu. Oduvijek je mislio o moru kao o la mar, kako ga ljudi zovu na španjolskom kad ga vole. Kad što, oni koji ga vole govore ružno o njemu, ali uvijek govore tako kao da je riječ o ženi. Neki od mlađih ribara, koji se služe plutačama kao plovcima i koji posjeduju motorne čamce što su ih kupili kad su dobro zarađivali na jetrima morskih pasa, nazivaju more El Mar, u muškom rodu. Govore o njemu kao o suparniku ili o nekom mjestu, ili čak kao o neprijatelju. Ali starac je oduvijek mislio o njemu u ženskome rodu, kao o nečemu što dijeli ili uskraćuje velike milosti, a ako je gdje kad divlje ili zlo, to je samo zato što ne može biti drukčije. Mjesec djeluje na njega kao i na žene, mislio je. Odmjereno je veslao i to mu nije bilo teško jer se držao svoga tempa, a površina oceana bila je ravna, osim povremenih vrtloga morske struje. Prepuštao se struji da obavlja trećinu posla, a kad se počelo daniti, opazi da je odmahao dalje nego što se nadao. U tom trenu spazi pticu fregatu s njezinim dugim crnim krilima kako kruži pred njim na nebu. Ptica se načas naglo obruši, nagnuvši se povijenih krila unatrag, a onda opet nastavi kružiti. "Nešto je opazila," progovori starac naglas. "Ne gleda samo tako." Veslo je polako i odmjereno prema mjestu nad kojim je kružila ptica. Nije se žurio i držao je povraze i dalje zategnute i duboko u vodi. Ali struja ga je malo brže nosila, tako da je i dalje ribario kako treba, iako nešto brže nego što bi plovio da nije pratio pticu. Ptica opet poleti uvis i nastavi kružiti, nepomičnih krila.
Tad se odjednom sunovrati i starac opazi kako ribe poletuše iskaču iz vode i očajnički lebde nad površinom. Lampuge, reče starac naglas. Velike lampuge. Ovo je bio ulomak iz romana Starac i more koji je napisao Ernest Hemingway. Ulomak je naslovljen Život je more. Što vam se svidjelo u Santiagovu ponašanju? Razmislite i usmeno odgovorite. Jesu li starčevi postupci i razmišljanja iznenađujući ili očekivani? Možete li ih povezati sa vašim zaključcima o tipičnim osobinama starijih osoba? Uklapa li se on u vaše predodžbe? U bilježnicu možete zapisati naslov Ernest Hemingway, Starac i more. Pokušajte sami odrediti mjesto radnje, vrijeme radnje i glavne likove. Mjesto radnje je Kuba, vrijeme radnje sredina 20. stoljeća, kao što smo već rekli i uoči čitanja ulomka, i saznali ste tko su glavni likovi, starac Santiago i dječak Manolo, kojeg u ovog ulomku i nismo imali prilike detaljno upoznati. Prisjetite se gdje se nalazi Kuba, pa će i to utjecati na vaš dojam i percepciju. Zapišite u bilježnicu karakterizacija lika, Santiago, i zapišite natuknicu vanjski opis lika. Zatim prepišite pojmove koji se nalaze u tablici i povežite lijevu i desnu stranu. S lijeve strane navodimo ramena, vrat, na šiji, košulja, zakrpe, glava, kad sklopi oči na licu, a s desne strane bore, neobična, jaka, stara, krpljena, nalikuje na jedro, snažan, ni traga od života, izblijedjela od sunca i vrlo stara. Zaustavite videozapis i sami povežite pojmove, a rješenja možete provjeriti u nastavku. Santiago možemo okarakterizirati i pomoću detalja koje o njemu saznajemo u opisima njegovih snova. Pročitajte i pronađite rečenice u čitanci. Primjer rečenice može biti i sljedeća. Učas je zaspao i sanjao o Africi iz mladih dana i o dugim zlačanim bijelim žalima, toliko bijelim da su čovjeka boljele oči od njih. Iz ovoga citata možemo donesti zaključke o njegovim osobinama, kao i iz sljedećeg citata. Nije više sanjao oluje, ni žene, ni velike događaje, ni grdne ribe, ni borbe, ni nadmetanja u snazi, pa ni svoju ženu. Sad je još samo sanjao neka mjesta i lavove na obali. Pomoću opisa snova saznajemo da je ribar sjetan, nostalgičan, da je staložen i sada smiren. O liku saznajemo i u njegovu odnosu prema dječaku. Također vam mogu pomoći primjeri rečenica iz teksta. Na temelju ovih rečenica možete zaključiti koje osobine karakteriziraju Santiaga. I volio ih je kao što je volio dječaka, nježno ga je uhvatio za stopalo, bio je pospan dječak, pa ga starac zagrli. Dakle, zapišite u bilježnicu osobine vidljive u odnosu prema dječaku, pažljiv, strpljiv, brižan. O starcu jako puno saznajemo i iz njegova odnosa prema moru. Povežite sada značajke koje se odnose na more
la mar in amore el mar. Dakle, la mar je ženski rod, dijeli ili uskraćuje milost, divlje ili zlo samo onda kada nema izbora, kada ne može drugčije i mjesec djeluje na njega. A Elmar je u muškome rodu, doživljava ga se kao suparnika, kao neprijatelja ili jednostavno kao mjesto. Pa na temelju toga, a i drugih podataka iz dijela, možete zapisati koje su osobine vidljive u odnosu prema moru. Santiago je pažljiv, nježan, odmjeren, razuman i pronicljiv. Pomoću teksta možemo odrediti i sljedeće značajke, izdvojiti ključne motive, samostalno osmislite temu u jednoj rečenici i pronađite primjer unutarnjeg monologa. U bilježnicu zapišite rješenja, ključni motivi, starac, dječak, more, sunce, obala, čamac, vjetar, kopno, luka, mjesečina, ocean, ptice. Tema može biti stari ribar uporno odlazi na pučinu u potrazi za ribom. Slobodno napišite i neku drugu temu koju ste vi sami odabrali. I primjer unutarnjeg monologa, nešto je opazila. Progovori starac naglas. Osim mnogih zanimljivih citata koje smo imali prilike pročitati u ovome ulomku, Hemingway je rekao i sljedeće. Kako starimo, teže nam je vjerovati u heroje, ali je na neki način neophodno. Razmislite što to znači, razmislite također i zašto su nam uopće bitni heroji ili junaci u životu, a bitni su nam. I prisjetite se na koju ste osobu mislili na početku našega sata i vi možete biti heroj i uljepšati toj osobi dan. Hvala vam na pažnji. Za one koji vole detalje, ponuđeno je još 6 dodatnih pitanja. Slobodno ih pročitajte i provjerite rješenja.